Da sam izuzetno zahvalna na pozivu što sam bila danas na ovom sastanku jer je bio izuzetno stručan i bio je jako, jako produktivan. Ono što želim reći je da je afrička svinjska kuga danas prijetnja u cijelom svijetu. Dakle, govorimo o panzoti koja se proširila od Papuanske Nove Gvineje pa sve do Haitija. Zauzima 25 država svijeta, od kojih smo nažalost i mi jedna od njih. U Europi karakteristika ove bolesti je da su rezervari divlje svinje ugibaju jednako kao i domaće, međutim zadržavaju virus u okolišu. Ali ono što možemo primijetiti na području Europe, a tako i Republike Hrvatske, je da je riječ o bolesti koja se vrlo često prenosi ljudskim faktorom. Bilo kontaminiranom hranom, bilo samim čovjekom koji priborom, onečišćenjem ulazi dakle, u susjedna dvorišta i na taj način se vrlo lako priborom i sredstvima koje se koriste može proširiti infekcija. Ono što je također važno za reći je, kao što je rekla i ministrica Vučković, dakle, nema cjepiva, niti ima lijeka danas za tu bolest, jako se brzo širi, vrlo se lako širi, izuzetno je tvrdokoran virus, vrlo opasan i spada među tri najopasnija virusa u veterinarskoj medicini. Zašto? Upravo zato što se jako teško nadzire i jako se teško suzbija. Dakle, možemo znati da su, kao što smo čuli, milijuni eura i dolara uloženi u suzbijanje ove bolesti na način izrade vakcine. Vakcina još uvijek nema. Postoji jedna koja se trenutno ispituje na području Tajlanda, a proizvođači su Sjedinjene Američke Države. Međutim, još rezultati o tim rezultatima istraživanja nema. Lijeka nema i to se istraživalo, međutim, nijedan se nije pokazao dostatnim. Zašto je to važno? Zato što je virus izuzetno otporan u vanjskoj sredini. Na primjer, u svježem mesu može biti 5 dana infektivan, pa čak i do 3 tjedna. Može biti u šunki i do 400 dana infektivan. U smrznutom mesu može opstati godinama. Dakle, u slučaju ako neko zamrzne kontaminirano meso, može se dogoditi da se bolest ponovno pojavi nakon odmrzavanja, ako to meso na neki način dođe u doticaj sa drugim svinjama, bilo divljim ili domaćim. Važno je reći da je afrička svinjska kuga također ušla u Europu 2010. godine, od 2014. nalazi se u Europskoj uniji. Do danas ne postoji država u svijetu koja je suzbila ovu bolest, usprkos svim mjerama. To govori o tvrdokornosti ovoga virusa. Jednako tako, ovo nije prvi ulazak virusa afričke svinjske kuge na području Europe. Tako je Španjolska suzbijala kod sebe infekciju koja se pojavila, dakle, 62. godine, sve do 1995. Dakle, desetljećima. Moramo znati da je na Sardiniji 74. ušao taj virus i još uvijek je tamo. Dakle, riječ je o virusu koji će opstati dok ima svinja koja može zaraziti. Što se tiče Hrvatske, čuli smo zbog načina uzgoja svinja, takozvani ekstenzivni ili, što mi znamo reći, tradicionalni način, takve svinje su posebno izložene virusu, jako ih je gotovo nemoguće zaštititi. Tako da ako dolaze u kontakt sa nekim izvorom infekcije, u pravilu će se zaraziti i sigurno će uginuti od afričke svinjske kuge. Na našem području trenutno vlada genotip 2, pod genotip 19 virusa afričke svinjske kuge, koji se našao još u Grčkoj, Bugarskoj, Rumunjskoj, Sjevernoj Makedoniji, Srbiji i Italiji. Dakle, karakterističan je prvenstveno za ona područja koja još uvijek imaju ekstenzivnu proizvodnju domaćih svinja. I u svim tim državama značajka je da prvenstveno oboljevaju domaće svinje. U drugim državama Europe, gdje su drugi tipovi virusa u pitanju, prvenstveno su rezervari infekcije i od bolesti ugibaju zapravo divlje svinje. Stoga je zapravo na nama svima da se odgovorno ponašamo i prema svinjama, dakle, da ih na pravilan način držimo uz pravilne biosigurnosne mjere kako bi zaštitili ne samo svoje, nego i tuđe svinje, susjedove, pa tako i svinje nekih velikih proizvođača. Hvala vam lijepo.